Hajduk trenutno nema standardnog, iskusnog desnog beka u prvoj momčadi, što predstavlja potencijalni problem u nastavku sezone. Odlaskom Fahda Moufija u siječnju 2025. ostala je praznina na toj poziciji, a trenutne alternative nisu dugoročno rješenje. Trenutne opcije na desnom beku Niko Sigur igrač, koji može pokrivati više pozicija u momčadi, ali nije specijaliziran kao desni bek. Njegova polivalentnost je korisna, ali Hajduk bi trebao imati igrača kojim je prirodna pozicija desnog beka. Sigur je igrao na toj poziciji u nekoliko utakmica, no to je privremeno rješenje. Dario Melnjak primarno lijevi bek, ali je korišten i na desnoj strani obrane. Iako iskusan, nije idealno rješenje za dugoročnu stabilnost na desnoj strani. Njegova ofenzivna igra je dobra, ali defenzivno nije idealan kao desni bek. Luka Hodak, talentirani 17-godišnjak iz Hajdukove akademije, nedavno potpisao profesionalni ugovor, ali još nije spreman za standardnu ulogu u prvoj momčadi. Potencijalno rješenje za budućnost, ali Hajduku treba iskusniji igrač odmah. Zašto Hajduku treba desni bek? Nedostatak specijaliziranog igrača, trenutne alternative su privremena rješenja, ali nijedan igrač nije prirodni desni bek s iskustvom na visokoj razini. Defenzivna stabilnost bez pravog desnog beka, Hajduk riskira rupe u obrani, pogotovo protiv jačih protivnika. Kvalitetniji napad, dobar desni bek trebao bi doprinositi ofenzivnim akcijama, što Hajduk trenutno nema u dovoljnoj mjeri. Izostanci i rotacija, s obzirom na europske ambicije, izgusnuti. Moguća rješenja, dovođenje novog desnog beka tijekom prijelaznog roka. Hajduk bi trebao pronaći iskusnog desnog beka koji može odmah pojačati momčad. Korištenje mlađih talenata, Luka Hodak je perspektivan, ali bi mu trebalo iskustvo prije nego što preuzme tu ulogu. Preusmjeravanje postojećih igrača. Ako se ne pronađe pravo rješenje, klub bi mogao pokušati razviti Sigura ili Melnjaka u stalnog desnog beka. Hajduk hitno treba desnog beka kako bi momčad bila konkurentna u HNL-u i Europi. Trenutne alternative nisu idealne, a dugoročno ulaganje u kvalitetnog igrača moglo bi značajno poboljšati performanse momčadi. Prijelazni rok je ključno razdoblje u kojem bi Hajduk trebao pronaći rješenje za ovu poziciju.